I pozdrav ljudi, ovdje je Gaming 180, a danas ću vam pokazati kako ubrzati torrent ili kako izvući maksimum iz njega. Znači već ste vjerojatno puno puta vidjeli kako na videima piše kako ubrzati torrent da se downloada duplo brže, a to je zapravo nemoguće jer ako vam je limit downloadanja 500 kilobajta po sekundi, onda je nemoguće da downloadate po brzini od 1 megabajta. Zato ću vam ja danas pokazati kako izvući maksimum. Prvo, za to će vam trebati trackeri. Odaberite sve, a da biste odabrali sve stisnite Ctrl+A i prekopirajte. Odete na torrent koji želite, ostavite jedan red prazno i tu zalijepite. Ovaj višak izbrišite i tu gdje vam piše najveća dozvoljena brzina slanja u kilobajtima po sekundi, stisnite 1 i to je to. Znači, nadam se da će vam ovaj video pomoći i to je to, a od ovih trackera link će biti u deskripciji.